članovima tima toplo je oko srca i Orsatu Zovku jer vrijedilo je sve ovo ovdje organizirati. Mirko na kraju se u Zagrebu u Hrvatskoj okiti napolom. Galom koji ostaje sada tu, rekao, bilo bi najbolje da niko ne ode iz Zagreba sa tim trofejem. Nije da je Mirko izgubio snagu, nego je malo nespretno to držati u ovim rukavicama. Kakav završetak večeri, kakav prekrasan završetak večeri. 15.000 ljudi na nogama, konfete u zraku, trofej u Mirkovim rukama. Hrvatska slavi, Mirko Filipović napokon se okitio ovim pojasom kojeg je imao tu negdje blizu uvijek, ali nikada nije došao do njega i sada sa 38 godina Mirko Filipović je K1 šampion.